Pod geslom Zagreb te moli tvoj zagovor svet, dolazeć k tebi 300 ljet. Održano je 300. zavjetno hodočašće vjernika grada Zagreba, Majci Božoj Bistričkoj. Središnje euharistijsko slavlje u crkvi na Otvorenom, posvećenoj blaženom Alojziju Stepincu u Mariji Bistrici, predslavio je zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša. U koncelebraciji su bili zagrebački nadbiskup u miru kardinal Josip Bozanić, pomoćni zagrebački biskupi Ivan Šaško i Mio Gorski, uz mnoštvo svećenika iznad biskupije. Na početku propovjedi monsignor Kutleša je kazao da je vjera kontinuitet ljubavi prema Bogu, a u tom prenošenju vjere hodočašće ima iznimno važnu ulogu. Ono je vrijeme darovano obitelji, smatra zagrebački nadbiskup. Na poseban način potrebno je da roditelji djeci kroz hodočašće prenesu molitveni duh. Dijete valja odgajati za molitvu od najnježnije dobi. Poslanje je roditelja učiti djecu moliti se i otkrivati u sebi zvanje djece Božije. Najljepše oblike molitve i prave pobožnosti i na najspontaniji način dijete će od svojih roditelja naučiti na hodočašću kroz autentično i spontano svjedočanstvo vjere i pobožnosti. Što više, Katekizam Katoličke crkve potiče roditelje da djecu od najranije dobi uvode u otajstvo vjere i od najnježnijega uzrasta čine sudionicima crkvenog života. Pobožnost se usisava već materinim mlijekom, reći će blaženi Alojzije Stepinac. Jedva će išta biti od djeteta, osim posebnim Božijim čudom, ako nije već u roditeljskoj kući primio prve klice religioznosti. Kad pogledamo život tolikih crkvenih ljudi, gotovo ćemo uvijek naći da ih je već pobožna majka ili otac pripravio i udario prve temelje njihova kasnijeg crkvenog zvanja i njihove veličine. Ove godine na 300. obljetnicu zavjetnog hodočašća vjernika grada Zagreba u njima omiljeno Marijansko svetište, monsignor Kutleša sudjeluje prvi put kao zagrebački nadbiskup. S nama je podijelio koliko je hodočašće obitelji u svetište važno u duhovnom životu svake obitelji. Pa moram priznati da su posebne emocije, ali isto tako i poseban je i događaj, jer ove godine slavimo 300. obljetnicu hodočašćenja. I ljudi iz vjere dolaze i donose svoje muke i probleme. I kada vidite toliku vjeru, onda kao nadbiskup sam oduševljen, jer nekada u svijetu se predstavlja da nema vjernika, da nije toliko vjera jaka, ali kad dođete u ova svetišta, pogotovo Marijanska, tada osjetite snagu molitve i ono zbilja što nas nosi, a to je vjera. I drugu stvar, i ove godine je obljetnica 25. kada je proglašen naš blaženi Alojzije Stepinac. Isto tako, Bogu smo, i što smo rekli u molitvi, zahvalno za taj čin koji je Papa Ivan Pavao II. Učinio prema hrvatskom narodu. Kada vidite mamu, tatu, djeda, baku, djecu koji su svi okupljeni na jednom mjestu, onda vidite da crkva i hrvatski narod ima budućnost upravo u tim jednostavnim obiteljima. Važnost ove velike obljetnice za vjernike zagrebačke nadbiskupije može se vidjeti u čuvanju običaja toga kraja, kako u narodnim nošnjama na svetoj misi, tako i u tradicionalnim pjesmama i napjevima koje su izveli pjevači župa Ivanja Reka i Jelkovec koji su animirali misno slavlje. Zaista smo predali Bogu u ruke, njemu na slavu to otpivali i jednostavno znali da će biti sve dobro. Na repertuaru su bile naše liturgijske stare pjesme, Lijepa si lijepa, Ljiljane bijeli, Izvore vode žive, Ja sam s vama, Zdravo tijelo Isusovo i naravno Majko Božja Bistrička. Dolazim iz župe Svetog Mihaela Gračani u Gračanima, inače pripadam jednom kudu Podgorac, ali evo, obzirom da je 300. godišnjica hodočašća u Mariju Bistricu i da inače rado hodočastim u Mariju Bistricu, volim uvijek obući našu narodnu nošnju prigorsku. Osjećam se lijepo, posebno blagoslovljeno, milosno. Nekako je lijepo vidjeti zajedništvo nas svih ovdje prisutnih u molitvi, evo, Mariji za sve naše potrebe i
teškoće života i radosti života. Jako puno mi znači. Nalazim mir, nalazim utjehu, nalazim pomoć u svim životnim tjeskobama, križevima. Jako puno mi znači i puno mi daje snage. Dan uoči proslave 300 godina zavjetnog hodočašća zagrebačkih vjernika, hodočašće mladih u Bistricu započelo je u Sesvetskoj župi svih svetih, ove godine po 21. put. Svetu misu predslavio je povjerenik za mlade zagrebačke nadbiskupije, velečasni Filip Šešek, a mladi su s nama podijelili svoje dojmove. Mi smo po službenim prijavama imali oko 600 mladih. Naravno, u Sesvetama se već pridružio jedan veliki broj ostalih mladih iz drugih župa. Evo, ove godine su nam se u jednom lijepom broju pridružili i Salezijanska mladež i tako i onda cijeloga grada, cijele biskupije. U samoj Bistrici opet nam se pridružilo još jedan veliki broj mladih, tako da ne znamo točno koliko ih je bilo, ali zaista jedan lijepi broj. Potaknule su me neke svoje, da prikažem svoje nakane, da budemo zajedništvo s mladima, da hodočastim Majci Božoj na zahvalu. Volim ponekad pokazati Bogu sva malo žrtve da ga volim i onda mi je bilo super da eto mogu 20 km propješači, dobiti koji žulj i na taj način baš se veselim tome. Osim toga su rekli da će biti bogat program kad jednom stignemo u Mariju Bistricu, a i prijavio sam se sa super ekipom, tako da eto. Svake godine se priključujem hodočašću u Mariju Bistricu. Baš mi godi hodat sa ljudima iz svoje nadbiskupije, upoznaješ nove ljude, sklapaš nova prijateljstva, stvarno je neopisiv osjećaj. Imamo priliku prikazati te neke svoje, ajmo reći, i umore i sve te neke teške trenutke u biti Gospodinu i to sve napraviti zajedno sa našim prijateljima, sa našim zajednicama i vjerujem da će to biti na izgradnju svih nas. Nadbiskup Kutleša izmolio je molitvu predanja vjernika grada Zagreba Majci Božoj Bistričkoj. A na kraju je pomoćni biskup zagrebački monsignor Mijo Gorski poručio uz zahvalu svim hodočasnicima. I dok vas gledam, znam da se zavjet neće ugasiti i znam da će Marija uvijek bdjeti nad našim gradom Zagrebom.